A ta je tema poslana bila svim osnovnim školama u županiji. Izložen je ovdje i rad naziva Zmajograd. Dijelo je to učenika 3. razreda osnovne škole Roka Paulišića. Zaljubljenik je u crtanje, pa je tako njegov zmaj s dvije glave spontano ispunio rad. Inspiraciju nalazi i u filmovima. Kao prastoričmo. Prvo da su bili ljudi i sve, ali jedan put da se iz nekih portala pojavi taj zmaj i otjera ih iz teg Zmajograda. I onda sad taj zmaj vlada s tim Zmajogradom, čepun, zlata i tako. Odgovor je to na temu neobično i tajanstveno mjesto, no mališani su morali objasniti kako do tog cilja doći i kako to mjesto izgleda. Ima Anđel grad gdje su ljudi anđeli, imamo preko ograde se zove jedna slika gdje je mjesto gdje još nitko nije bio pa se ne zna kako je tamo, tako da ima Zmajograd. Evo, mislim da svaki rad je poseban za sebe, ima jako kreativnih radova. Izloženo je ovdje više od 30 takvih radova, od kojih je 9 nagrađeno. A oni dolaze iz Pazinske osnovne škole, područne škole Karojba, Sveti Petar u Šumi, Lupoglav i osnovne škole Fažana. Tehnika je bila kombinirana. Pa evo, imamo kolaž, pastele, flomaster, tuš, evo, sve što su se dosjetili. Uključena su djeca od 1. do 8. razreda, pa su onda i nagrade podijeljene u 3 kategorije. Izložba je otvorena do kraja lipnja.